Višnja Ferza kaže, želim ga pitati kad će zabraniti ljudima koji kleče na trgu da to rade i zbog čega to nije napravio do sada. Kao gradonačelnik on to vjerojatno može. Ne mogu. Ne mogu, zato što je to nadležnost policije. Mislite li da tim ljudima treba onemogućiti to ili... Pa mislim da je to sad već, mislim da su to stvari koje nemaju više veze sa vjerom i slobodom, ajmo reći, vjerskog okupljenja, nego čista politika. Uostalom, vidim da se i vrh crkve se više od toga ograđuje. Ovo je sad stvarno ono, prešlo sve rubove, ajmo reći, slobode govora i tako dalje. I posebice kad govorimo o nekim zazivanjima, stvari koje su protiv rodne ravnopravnosti, koje su ustavne vrednote. Ja sam prvi gradonačelnik koji je sudjelovao na Zagreb Prideu. Nikad ni premijer, ni predsjednik nisu bili na Zagreb Prideu. Ni gradonačelnik Zagreba. Ali smo rekli to u programu i ja to svake godine činim, a s druge strane smo rekli da nećemo podržavati kao politička vlast Hod za život. Što znači da ne mogu staviti zastave na gradske jarbole, ali to ne znači da nemaju slobodu okupljenja.